dragi moji, dobrodošli u novi video. Danas radimo unboxing i setup ring lighta i softboxova. Jako sam uzbuđena, dugo sam čekala da mi stignu. Uglavnom, moji softboxovi i ring light naručeni su s njemačkog Amazona. Ako ne znate, njemački Amazon ne šalje u Hrvatsku, tako da ako želite ove proizvode, ja ću vam ostaviti linkove u opisu, morat ćete pronaći nekoga ko živi u Njemačkoj i ko vam želi iz Njemačke poslati za Hrvatsku ili dovesti doma. Ja sam zamolila kumu da ih kupi i doveze, tako da ovim putem joj šaljem puno pusa. A sad se bacimo na video. Ring light je došao u ovoj velikoj kutiji i unutra vam zapravo dolazi ovaj stativ i sam ring light. Njih ću prvo slagati jer ih još nisam ni otvorila ni pogledala što zapravo unutra ima. Izgleda dosta čvrsto i stabilno, sad ćemo vidjeti. Šta sad? Aha. Ok, ovako. To je to i sad se može zašarafiti. Na ovaj tu vrh ide glava ring lighta, nju ćemo sad pokušati spojiti, iskreno nemam pojma kako se to spaja. Gledala sam malo po YouTube upute, nadam se da ćemo uspjeti, ne izgleda teško, ali sa mnom je uvijek sve teško. U ovoj kutiji je znači ring light, ne znam da li dolazi samo on ili još nešto s njim. Zapakiran je u ovoj velikoj torbi, to mi se sviđa. Ovdje nešto ima. Tada! Tada! Jel veći od moje glave? Mislim da je to to. Torba je jako dobra, moram priznati, kvalitetna. Baš me jako zanima što je u ovoj kutiji, vjerojatno su... da, upute. Odlično, s obzirom da nisam imala pojma. Ova bijela plastika koja se stavlja na ring light ili ova naranđasta, ona nemam pojma što zapravo radi, ja ću koristiti ovu bijelu plastiku. I kablovi koji se stavljaju u struju. Ovaj dio ima ovako polukrug, tako da on ide na ovaj dio. Ovo treba kliknuti pri stavljanju. Zašto neće? Evo ga. Mislim da jedino što ja sad trebam je staviti ovaj ring light na glavu od stativa. Jel tu može sjest kak spada, nema. Nisam sigurna ali to ovak treba biti. Spustila sam stativ od ring lighta da malo bolje vidite, meni je to nekako na koso. Ja ne znam jel ovaj dio ide na ovaj, jel sam ja fulala. Ali to ćemo za sad tako ostaviti. On meni tu pokazuje nekakav dodatan dio koji ja nisam kupila. A mislim da ga nisam ni dobila. Idemo mi tu upaliti u struju da vidimo uopće jel radi. Dakle, imate dva kablića, mislim da je jedan sa ovim nastavkom za Ameriku i da je drugi za nas i još jedan ima koji je za ne znam koga. Valjda je uštekano. I tu ima jedan ovako gumbić na koji se vrti. Radi. Idemo isprobati svjetlinu. Presretna sam. Ono što još morate znati za ring light, on vam ne dolazi sa nastavkom za kameru, tako da ga vi morate kupiti sami. Ja sam kupila. To vam izgleda ovako.
Sad kad smo sastavili ring light, možemo na softbox. On je isto došao u ovako jednoj torbi, odlično. Ovo su one navlake koje se stavljaju, super. Ne, čekajte. Ovo mi je za ring light. Čekajte, sad to moram staviti. Ovo je diffuzor, ajmo to tako nazvati, koji se stavlja na ring light. Uglavnom, s ovom navlakom bi svjetlo trebalo biti ljepše raspoređeno i ne bi trebalo biti tako jako. Idemo dalje na softboxove, dosta mi onog ring lighta. Dobila sam ova dva kišobrana, tako ću ih nazvati. I oni su isto lijepo zapakirani. Ovdje je još jedna ova. To je isto taj diffuzor što već. Evo ga. Ovo je kišobrančić. Tada! Ovdje su lampe, odnosno žarulje. Ova žarulja je veća od moje glave. Wow! Tu je još jedna žarulja. I ovdje je vjerojatno stativ jer nema što drugo biti. Evo ga. Stativ je zapravo na istu poru kao i onaj od ring lighta. Tako, moramo ovo izvaditi valjda u potpunosti van. Sad je dobro. Tako da on sjedne. I tu moram ovaj zašrafiti da mi stoji ovako. Ok, to baš i nije nikako stabilno. I sad unutra dodamo žarulju. Koju zapravo ne znam kako dodat. Kužila sam kak se treba, ovaj ringić sam morala gurnuti skroz dolje kako bih mogla uključiti žarulju. Evo, softbox sam uključila u struju i sad ću ga upaliti, nadam se da će raditi. Ovo je vrh. Doslovno samo nataknete i imate čičak s kojim zaljepite. Svjetla sam trenutno postavila ovako jer stvarno ne znam kud bih s njima, ne stanu u moju sobu. Ono što me definitivno razočaralo kod ove rasvjete je stativ, to jest stativi kod sva tri, jer su jako nestabilna. Ja sam na kraju fotić vratila na svoj stari stativ, jer kada ga stavim na ring light ono se sve nakrivi i slika je jako nestabilna, odnosno nakosa. Sad ću upaliti svu rasvjetu pa ćete vidjeti kako izgleda sa i bez. I da, zamijenila sam softbox stativ sa ring light stativom jer mi je ovaj bio još više nakoso, ali ne funkcionira ni ovak, tako da ne znam, moram još to malo proučiti. I da, kao što vidite, meni ovdje sigurno fali jedan dio. Ja ne znam jel ga ja nisam kupila ili ga nisam dobila. Sad, eto, moram još provjeriti po kutijama, ali ne mogu ga naći. To bi trebao biti onaj savitljiv dio, tako da vi ring light možete postaviti kako god vi želite. Kao što vidite, ovaj dio uopće ne ulazi kak spada u ovaj i nakoso je. I ovako to izgleda kad sam sva svjetla popalila. Evo, ovo je trenutno osvjetljenje. Najbolje što sam sad mogla napraviti, doslovno sam se sva preznojila dok sam namještala ova svjetla. Moram vam priznati da nisam zadovoljna s ovim kako trenutno izgleda, ali s vremenom će postajati bolje. Evo, sad sam ugasila sva svjetla, mislim da je razlika očita. Naravno, moram se igrati sa svjetlima i nadam se da ćete mi vi pomoći reći što je presvjetlo, što je taman, što je pretamno. I ništa, to je to za ovaj video. Ako vam se svidio, dajte mi jedan like, šerajte, subscribeajte se i vidimo se u sljedećem videu. Pusa! Bok!